Na dimnjacima ožaka, ili kako bi Bosanci rekli na ođacima ožaka, ne gnjezde se raste, već rode. A rodeno se glazbeno nadarenu djecu. Selo Posočani kod Ođaka. Jedan dio sela, onaj gdje je crkva, pripada Republici Srpskoj, a drugi Federaciji BiH. Na dijelu koji pripada Federaciji, četiri su kuće, četiri brata Grgić. Najstariji je Josip. On nema djece i živi u Njemačkoj, zato je njegova kuća još neobnovljena. Do njega je kuća brata Marka. On sa svojom obitelji živi u Švicarskoj. Treći brat je Ante. On ima četvero djece. Najstariji je Ilija. On i sestra Marija sviraju gitaru, a Ivka klavir. Četverogodišnji Josip još ne svira ništa, ali zato svo troje djece brata Jure, koji stanuje preko puta, sviraju klavijature. Najmlađi je petogodišnji Marko, pa Josip i najstariji Luka. Njihova je kuća još u izgradnji. Iznutra još nije završena, ali je zato potkrovlje sasvim uređeno. I to u pravi tonski studio. Grgići su vesela obitelj. Bez ikakva povoda naprave feštu. Nije ni čudo kad se i sva četvorica najstarijih Grgića bave glazbom. Istina, danas tek onako, za svoj čej, ali nekada su imali i vlastiti bend. Mislim da ovo sve trebamo zahvaliti našem najstarijem bratu, koga mi zovemo Big Brother. On je, kao srednjoškolac, prvi put donio gitaru iz Zagreba, jednu klasičnu gitaru. Poslije sam ja počeo učiti uz njega. I sjećam se te klasične gitare, da je, kad je on otišao u Njemačku, da je stariji brat, ne najstariji, nego stariji prodao. I meni je bilo jako žao i ubeđivao sam ga da ne prodaje, ja sam sad išao u osnovnu školu, možda četvrti razred. Ali on je rekao, uopće, ja si te drugu. Međutim, ja sam morao da čekam već dvije godine dok on nije kupio tu drugu gitaru. I od tada sam non stop bio uz gitaru i poslije sam prešao na keyboard, synthesizer. I mogu da sam sve to sam naučio iz knjiga, čak sam učio i klasičnu gitaru. Najstariji brat još uvijek donosi gitare, ali sada nećacima. A oni, baš kao i nekada stariji Grgići, uče sami. Jel ti to, Marko, sam skladaš ili što? Pa dobro zvuči, odlično. Što mislite, ko od njih trojice ima najviše izgleda? Koji je najuporniji? Mislim da je ipak Marko. Jer on je svaki čas na keyboardu. Svaki čas, ujutro, čim ustane, on odmah skoči na svoj stolc i pođe nešto svirati. Zatim Luka i na kraju Josip. A Josip bi sam rekao da bi više volio igrati nogomet nego svirati. A evo kako stara narodna pjesma zvuči u izvedbi mlađe braće Grgić, oca Jure. Malo mi je to bilo čudno. Kuća nedovršena, ali evo, zapravo vi ste krivac za ovaj studio. Da. Pa sad, ne, može... Prvo studio, a onda kuća. Da, pa može se, to je sada relativno.
je li to u pozitivnom smislu krivac ili negativno, mislim pozitivno da sam mislio. Pa znate što, išli smo od toga da prvo učinimo zadovoljstvo za dušu, pa onda posvjetimo za tijelo. Uglavnom krov nad glavom postoji, ne prokišnjava još nigdje, što je bitno, pa onda ćemo sad tako ići tim sistemskim radom. Spuštamo se od studije sa tijelo. Brati i sestre Grkić, oca Ante, redovito studio koriste za vježbu i učenje, jer svo troje njih ide u glazbenu školu u Slavonski Brod. Imam to puno posla, troje djece preko granice, gotovo svaki dan. Pa u svakom slučaju puno je posla, ali za djecu se isplati. Tako. Bolje se bave glazbom i tim nego da nešto bez veze. A dobro li vas trojica ponekad zasvirate još? Treba na vrijeme. Ovako, kod djeca nisu svirala kad smo mi svirali. Međutim, sad nam je veće zadovoljstvo da slušamo djecu, nego da mi pokazujemo da što znamo. U stvari, ja sam jednom rekao, najrađe bi bacio gitaru u travu kad se kao djeca sviraju. Ja da više ne vidim da nemam potrebe da sviram, kada ćemo drugi sa koji su bolji nego mi. Kad ne vježba klasičnu gitaru, Marija rastura folk. Ej, da sam muško, samo jedan dan, samo jedan dan, samo jedan dan. Pa da znam sve što žena zna, sve što žena zna, sve što žena zna. Kutala bi sve do gore rane, dok mene bi radile kafane. Tako vam je to u veseloj obitelji Grgić, a gledajući djecu kako sviraju, i neki su se članovi naše ekipe prisjetili davno zaboravljenog umijeća.